predsjedniče Republike Hrvatske i vrhovni zapovjedniče Hrvatske vojske, gospodine načelniče glavnog stožera Hrvatske vojske, poštovani kolegice i kolege časnici koji smo umirovljeni i članovi obitelji, gospodo zapovjednici Hrvatske vojske, dužnosnici i djelatnici Ureda predsjednika, predstavnici medija. Gospodine predsjedniče i gospodine načelniče glavnog stožera, hvala vam u ime svih što ste nas pozvali i uručili nam časnički bodež i zahvalnicu za našu službu domovini. Ja vjerujem da smo svi mi, kao generacija koja je sudjelovala u domovinskom ratu i u posljeratnom razvoju Hrvatske vojske, izvršavali zadaće onako kako smo najbolje znali i umjeli. Nažalost, evo, početkom ove godine, a i ovih zadnjih dana, suočeni smo sa jako složenom međunarodnom situacijom, osobito na istoku Europe, sa ratom u Ukrajini. Mi koji smo bili u ratu znamo što rat nosi, kakve patnje, stradanja i razaranja, i stoga, evo, nadamo se i vjerujemo da će se prvo postići prekid vatre ili borbenih djelovanja, a onda i naći mirno rješenje da bi bilo još više stabilnosti u ovom našem dijelu svijeta. U tom smislu sigurno je važno imati i političko jedinstvo kako na nacionalnoj razini, tako i na razini saveza kojima pripadamo, a to su i NATO i Europska unija. Evo, ja vjerujem da svaki od nas koji smo otišli u mirovinu i danas prije svega vraća na određeni način duh svojoj obitelji. Provodimo više vremena sa svojim obiteljima, a isto tako smo angažirani na različitim aktivnostima i siguran sam da potvrđujemo one vaše riječi, predsjedniče, da bojnik ne miruje. Uvijek je aktivan. I stoga ja vjerujem, mogli ste i sami vidjeti, da je u ovom broju ljudi ovdje jedan veliki kapital znanja i sposobnosti. Mi smo i dalje na raspolaganju svojoj državi, njezinim institucijama, a evo, siguran sam da ćemo ulagati dalje svoja znanja i vještine na onaj način koji to nama najbolje odgovara. A u slučaju da zatreba, ja vjerujem da svi mi i kao jedan bi se opet stavili u službu domovini i u njezinu obranu.